Dobar dan, dobar dan. Moje ime je Haris Mekić, a vi gledate emisiju koja je javno, doduše tajnim glasanjem, birala novog voditelja. I budući da sam ja opet ovdje, jasno vam je kako su naši izbori završili. Dobrodošli u koaliciju! Stvarno, gledatelj, ja se izvinjavam, oprostite. Predizborna kampanja je bila isuviše iscrpljujuća. Potkupi ovog, potkupi onog, postavi svog čovjeka za predsjednika izborne komisije. No, tu je bilo ništa u odnosu na trenutak kada sam morao mrtve da vadim iz grobova i da ih nagovaram da glasaju za mene. A ono mrtvi u fazonu usjećenja, gdje treba da idemo glasamo? Porko Bosnu, na, kaj neka, hvala, brate, mislim, bolje nam je dole. I onda je došao taj dan. Trka, frka, sve neka. Jedni hoće javno, drugi hoće tajno glasanje. Mislim, meni je svakako bilo sve jedno. Ja sam znao da ću ja pobijediti, da ću ja nastaviti biti voditelj. Mada ovi naši izbori su ostali u sjenci zbog nekih drugih izbora. O čemu je riječ, možete i pogledati sami. Poštovani izaslanici, sada ćemo pristupiti glasovanju za predsjednika Hrvatskog narodnog sabora. Molim gospodina javno, aklamacijom. Molim vas, postoji mogućnost da se sabor opredijeli da li je glasovanje javno ili tajno. Znači, trebamo se opredijeliti da li ćemo predsjednika Hrvatskog narodnog sabora birati tajnim ili javnim glasom. Molim izaslanike da pristupe glasovanju i da se izjasnimo o načinu izbora predsjednika Hrvatskog narodnog sabora. Ko je za javno? O to ne piše. Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Konstatiram da idemo na javno glasovanje. Gospodin predsjednik povjerenstva. Hvala lijepo, budući smo sukladno članku 15 o izboru predsjednika Hrvatskog narodnog sabora odlučili se javnim glasovanjem. Konstatiram u ime izbornog povjerenstva da je za predsjednika Hrvatskog narodnog sabora izabran dr. Dragan Čović. Hvala je. Dobro. Alo, predsjedniče povjerenstva. Alo, gospodine, nismo još glasali za predsjednika. Nemojte nam biti toliko providni. Reći nam da smo i vas izabrali ovako. Hajde, možete vi to bolje. Hajde da čujemo. Nismo se razumjeli. Hvala lijepo. Predlažem izaslanicima Hrvatskog narodnog sabora da se izjasnimo o kandidatu za predsjednika Hrvatskog narodnog sabora, doktora Dragana Čovića. Tko je za? Je li ima netko protiv? Netko suzdržan? Jedan suzdržan? Konstatiram da je za starog novog predsjednika Hrvatskog narodnog sabora izabran gospodin dr. Dragan Čović i ovom prigodom u čestitam. Bravo, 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 bravo. Otprilike ovako nekako su i tekli naši izbori. S tim da smo mi bili mnogo spremniji za prevar. Ovaj, izbore. U svijetu u kojem živimo, ljudi će vam oprostiti ama baš sve. Sve osim, nažalost, uspjeha. Fahrudin Radončić, predsjednik Saveza za bolju budućnost, donekadašnji opozicionar, bolje rečeno dojučerašnji opozicionar, nastavlja da obara svjetske rekorde. Nakon obaranja svjetskog rekorda u broju izgubljenih izbora, ovoga puta Fahrudin Radončić je
oborio svjetski rekord u promjeni ideala. I tim je svojim rezultatom oborio dosadašnji svjetski rekord u promjeni ideala, to je bio najbrži prelaz iz demokrata u desničare, kojeg je uspostavio naš predsjednik Milorad Dodik. I taj mu je svjetski rekord omogućio ovakvu političku karijeru. Gospodine Radović, nedavno ste izjavili da vas je gospodin Izetbegović SDA, da su vas prešli, da su vas prevarili. Čak ste kazali da gospodin Izetbegović kretin. Danas ste sve to prevazišli. Zbog čega? Šta danas mislite o tome? Ja sam koristio riječ politički. Nemojte brinuti o našim svijetama. Mi smo državnici i nas dvojica znamo da brinemo o svojim sujetama i o tome kako da budemo iznad toga. Mnogi će sa negodovanjem dočekati ovaj njegov potez. Kao te se sad miri sa SDA, pa ih kritikuje, pa ih naziva kretenima, pa evo sada opet sa njima u koaliciju. E, sram vas bilo. Pa zašto ste takvi? Evo, hajde recite vi meni, kada je neko posljednji iz Bosne i Hercegovine oborio neki svjetski rekord? Koliko se sjećam, to je bio onaj mali što je glavom lomio cigle. Ali sigurno da će se ovaj rezultat predsjednika Saveza za obaranje rekord... Predsjednika Saveza za lomljenje cigle... Ne, ne, predsjednika Saveza za bolju budućnost zavrtjeti par dana na Vazovom tornju. Čisto da se zna gdje je centrala uspjeha. Mada, možda je bolje bilo da je probao sa ciglama ili blokovima. Ciglom za bolju budućnost. Vlada kantona Sarajeva je nastavila i ove godine moratorij na zapošljavanje na neodređeno vrijeme, počevši od 1. januara 2019. godine do 31. decembra 2019. godine. Vlada kantona Sarajevo, već smo se prethodno uvjerili da ostaju dosljedni svojim izjavama. Pa tako je vjerovatno i bilo i ovoga puta. Evo, baš ovdje piše, na mjesto višeg referenta za pripremanje i realizaciju sjednica zaposlen je radnik na neodređeno vrijeme. Pa čekaj, iskreno se nadam samo da su ostali dosljedni onoj izjavi premijera Forte kada kaže da struku treba vratiti pod hitno. Pa dobro, dok ovaj gospodin bude dijelio šarafe, ovaj materijal za Skupštinu kantona Sarajevo, ja ću nazvati premijera, možda ima neko fino mjesto za mene tamo upravo. Idemo, da, idemo dalje, Fahrudin, Fećo Ubica, vidio otkud me ovaj Fećo Samoubica, on je završio već svoju karijeru. Izbriši, delete, a, evo ga Forto. Zvoni. Inače on se neće javiti odmah, čisto da vidi onaj, da... Čisto da vidi da... Da mi njeg trebamo. Halo? Dobar dan, gospodine premijeru. Jeste, Harisio, da, koalicija mi se, jeste. Da, ma dobro smo, hvala Bogu, dobro smo. Nego, vidi, imam nešto da ti kažem. Drma mi se stolica ovdje na ovoj televiziji. Stalno neki izbori, mislim, znaš i sam kako je. Vidi, imam završenu vodoinstalatersku. Pa ako bi mogao da nađeš neko fino mjesto za mene tamo u vladi kantona, znaš. Može i ministarska pozicija, nisam ja protiv, da. Dobro. E, samo mi na vrijeme javi koja pozicija, čisto da mogu se otići u Široki Brijeg, doškolovati. Jeste, pa da imam diplomu. Pokriće. Jeste, premijeru. Na neodređeno vrijeme. Upravo mi je javio premijer Forto da nema novih mjesta za zapošljavanje. Tako da ćete me i u narednom periodu morati gledati ovdje u koaliciji. Mada, vjerujem da bi u vladi trebalo više kadra poput zidara, automehaničara, vodoinstalatera. Jer znate, to su ljudi koji obično grade ili nešto popravljaju. Za razliku od ovih trenutnih koji obično ruše, i to ne zidove, nego državu. Doviđenja i šta je ovo? Nepoznat broj. Opet, jesu ovi učestili. Halo? Da, Haris.
A vi ste predsjedniče? Dodik. Recite, recite. Što spominjemo Dragana? Pa zanimljivo nam. Pa dobro, spominjemo i Fahrudina, da. Pa nekad se i Forte dotaknemo. Nekad, da. A ne govorite mi to što želite. A, da. A vi govorite to zbog toga što mi vas ne spominjemo. A ništa, predsjedniče. Evo, obećavam, reću režiji da sljedeći put pripremimo emisiju Mahsu s vama. Sala, doviđenja, gospodine Dodik. Doviđenja. Eto ga. Sljedeći put, Milorad Dodik, cijela emisija. Doviđenja.